Dobra večer, moje ime Balent, danas je 13.11.2017. i kao i svaki ponedjeljak u 20 sati održavamo webinare gdje vas informiramo sa svim novostima, a naravno uvijek su poželjni i novi članovi ili oni koji to žele biti da čuju o ovom prekrasnom projektu o mogućnostima. Zatim stari članovi koji su željni novih informacija, da vide u kojem smjeru ide ova kompanija, kako napredujemo i još mnogo toga. Osim ovih webinara, imamo i Facebook grupu koju vas sve pozivam da nam se pridružite, da pratite i tamo sve nove informacije. Možda nekome tko je samo investitor je možda malo pretjerano ovo što mi objavimo nove lidere, naravno od lidera pa na više, ali onaj koji postane lider mislim da to treba objaviti jer je osoba radila za to i zaslužila je da dobije jednu sliku i jednu čestitku, a naravno tako i mastere i sve ostale veće nivoje, to ćemo uvijek raditi i to je super zato što imamo jednu sjajnu ekipu koja iz dana u dan napreduje i želimo biti svaki dan sve bolji i uspješniji. Dakle u Skywayu svako može uzeti sebi ono što mu treba, informacije i svako može biti sam, ne mora nikome reći, može biti škrt, ne mora apsolutno nikome reći, može kupiti samo dionice i jednog dana će e, biti zadovoljan sa vrijednošću dionice ili sa dividendom koju e, bude dobio. E, nema nikakvog forsiranja, e, svatko se može besplatno registrirati u Skyway, e, nema nikakvih mjesečnih obaveza, plaćanja, mi si sami biramo koji paket ćemo uzeti za sebe, koliko dionica ćemo kupiti, koliko ćemo mjesečno plaćati ili odjednom. Dakle, sami odabiremo i ja smatram da je to nešto što mnoge kompanije apsolutno ne mogu ponuditi. Ono što je još i dobro, onaj koji radi mrežu, taj može dodatno profitirati i nema mjesečnih tjednih obračuna, odmah dobije svoj bonus koji može naravno odmah koristiti ili za plaćanje svojih mjesečnih rata ili kupovinu novih paketa. Ako želi, može si poslati na svoj bankovni račun ili na svoju karticu i koristiti znači, svoju proviziju. Meni je drago da se naša organizacija iz dana u dan povećava. Evo ovaj tjedan, protekli tjedan smo imali e, jedan super info sastanak u Osijeku unatoč toč utakmici, opet je nas je bilo puno. A sada u subotu, kao što ste vidjeli, objavili smo bili smo u Beču subota i nedjelja. Imali smo e, liderski sastanak sa čelnim ljudima, sa e, vođama. Tu su došli i čak iz Tirola su došli ljudi. E, i smatram da je to veoma uspješno i u nedjelju smo imali jedan prekrasan seminar gdje smo isto tako pozdravili sve nove lidere, imamo čak i prvog mastera u Austriji, a nadam se da ćemo tako i dalje napredovati i u drugim poljima. Ovaj tjedan ćemo imati u srijedu u Ljubljani, u četvrtak u Rijeci a u petak u Zagrebu. Dakle to je plan za ovaj tjedan. Onaj naredni tjedan ćemo imati u Subotici, Beogradu i u Valjevu i tako dalje. Znači nastavljamo sa radom dokle god nas vrijeme služi, dok se može i putovati, e, idemo i radimo, širimo ovaj posao sa velikim uspjehom i e, drago mi je da evo surađujemo sa svima vama. Danas smo pripremili jedan poseban webinar. U prvom dijelu ćemo objasniti što je Skyway projekt, dakle za one nove ili za one koje žele dopuniti malo svoje znanje, a u drugom dijelu koji neće biti sniman, Napravit ćemo jednu kratku pauzu od nekoliko minuta, tako da kad ja završim, nemojte otići, tamo ćemo imati malo o našoj novoj kriptovaluti, malo o mogućnostima i želim da i to poslušate. Kako budemo imali novijih informacija, tako ćemo i to ubacivati u ove webinare. A isto tako i u offline seminare koje budemo i ovaj tjedan održavali i tamo ćemo informirati ove ljude. Evo, dobili smo informaciju da će Zagrebački e, infocentar biti prepun, tako da e, ako ste nekoga zvali, zvali ste, nemojte previše zvati jer morat ćemo e, mijenjati u skoro mjesto. E, ima ljudi koji su se probudili, koji su novi došli i već su mi najavili danas prepunu salu, tako da... E, naravno, sve je to super i tako i treba biti ako radimo ozbiljno, ako radimo kvalitetno, ako pomažemo suradnicima, trudimo se porješavati sve one probleme. Najčešće 90% problema ljudi sami uzrokuju netočnim informacijama kada radimo registracije ili ne, ne stavimo neku informaciju prilikom verifikacije računa, a znamo da Skyway mora sve zakonski, jer ipak se tu radi o pravim dionicama koji će Svaki mjesec ulaze u holding, a danas sutra će se ići van na vanjsku burzu, dakle mora biti sve transparentno i one informacije koje vi unesete ili vaš sponzor to ostaje, a kasnije sa suportom ako ima neko problema onda to moramo rješavati. Ima nas sada sve svakim danom sve više i više. I suport na više jezika mora se boriti sa tim stvarima. Naravno jezična barijera je to uvijek i zato suport nekada i kasni. Najčešće kasni ne, mož, ne mogu riješiti sve u roku 24 sata pa nekada se oduži nek, čak i nekoliko tjedana dok oni shvate što smo mi htjeli. I što želimo promijeniti zašto? ali na kraju uvijek bude sve u redu i svi problemi su riješeni. Ali neka nam to budu najveći problemi. Najvažnije je da kompanija staje na svoje noge, nižu se novi ciljani projekti, gotovo svakodnevno im se javi neka zemlja, neko ministarstvo, neki investitor koji želi dobiti više informacija o Skywayu koji želi dogovarati o novim ciljanim projektima i Viktor Baborin, Sergej Sibirjakov i naravno gospodin Junicki koji je prvi čovjek kompanije. Oni se trude da lete svuda gdje je to potrebno i vrlo je teško sada i doći do njih i dobiti nekakav termin za bilo kakav kratki razgovor jer su stvarno rasprodani ali oni rade svoj posao suport radi svoj posao naš posao je da informiramo ljude da damo pravovremenu informaciju ja bi volio da radimo i radne sastanke gdje ćemo isto tako pomoći ljudima oko back office jer ima danas isto ljudi kojima je teško napraviti registraciju a posebnu verifikaciju, ne služimo se svi podjednako računalom, neko manje, neko više, ne govorimo svi engleski ili neke druge jezike, tako da postoje određene stvari koje trebamo pomoći. Pa nija ne znam sve odgovore na sva pitanja, ali ono što ne budemo znali to ćemo uvijek tražiti da dobijemo e, odgovore. Što je Skyway i e, kako to sve funkcionira? Pa ja ću vam pokušati u sljedećih 45-50 minuta objasniti. Vidjeli ste, imamo novu vizualizaciju, e, imamo neke nove stvari što se događa i e, svakim danom e, ovo, ovaj projekt postaje sve stvarniji i stvarniji a uskoro će ljudi sa ovim e, našim vozilima moći putovati i moći koristiti ovu e, prekrasnu uslugu. <gled> dakle, Skyway je jedna nova generacija transporta koja omogućuje ljudima da sa velikom sigurnošću stignu od jednog mjesta na drugo mjesto, da dođu u najbržem mogućem roku i da putuju udobno i uz vrlo povoljne cijene. Zato će Skyway već sada u 12. mjesecu izdati svoju kriptovalutu koja će prvenstveno služiti za plaćanje karata, odnosno vožnju ovim vozilima i svakim danom će biti više i više milijuna ljudi koji će koristiti usudim se reći i milijarde za nekoliko godina koje će svakodnevno koristiti ove usluge. Jer samo u Indiji u jednom projektu se očekuje do milijun i pol transakcija u kupnja karata dnevno jer se radi o velikom broju ljudi koji će kupovati karte i putovati svakodnevno. <coughs> Naša kompanija je stasala 2014. godine, međutim za Skyway ideju se pobrinio gospodin Anatolij Eduardović Junicki još prije 39 godina i on je osmislio ovaj način prijevoza, inače je radio visoki dužnosnik je bio u sovjetskom svemirskom programu, nešto kao NASA, i tamo je stekao mnoga iskustva i znanja. I njegov cilj je bio da jednog dana napravi jedan novi transport u svijetu koji će osiguravati sve ono o čemu budemo danas govorili. Tako su oni odlučili 2014. godine napraviti jedan ekotehnopark, tako su ga nazvali, gdje će moći, na 35 hektara pokazati ovu tehnologiju i gdje će investitori zainteresirani za ciljane projekte moći vidjeti uživo, isprobati, testirati i naravno naručiti za izgradnju. Gospodin Junicki je, ima više od 140 patenata koje je ugradio u ovu, te, ovu, ovu, ovu na, ovaj način prijevoza ovu tehnologiju i na taj način se pošto je on i inovator događaju neke sasvim novosti a mi znamo da svaka novost što dolazi prvo ljudi ne vjeruju pa onda ismijavaju a onda kasnije svi počnu koristiti tako smo mi prošli sa nekim stvarima kada je došao Facebook, a ljudi su se smijali tome, danas koliko više od milijardi ljudi koristi Facebook. Pa je onda došao Bitcoin, nitko nije vjerovao, E sada Bitcoin cijena 6-7 dolara, e, opet neko ima ko vjeruje, neko ne vjeruje, i tako možemo nabrajati mnogo toga. Ja nikada neću zaboraviti, čitao sam jednom novinskom članku, kada je neki 1800 i neke godine u Varaždin došao prvi automobil koji, kojega nisu vukli konji. I ljudi su u Varaždinu bježali na drveća e, i, re, i rekli su ovo je nek, neka vražija kola, stižu i jednostavno ovaj, to im je bilo e, toliko nevjerojatno sa strahopoštovanjem, su gledali kako mogu ići, kako može automobil ići, a da ga ne vuku konje, jel? Danas svaka osoba, svaka obitelj gotovo koristi automobilu svakodnevno, tako smo i prešli na mobitele, tako ćemo se voziti i sa skyway -e, i to vrlo, vrlo skoro. Oni skeptici koji su pisali prije 5-6 godina da od skyway neće biti ništa, da je to izmišljeno, malo su se utihnuli u zadnje vrijeme, zato što ova vozila danas voze, možemo vidjeti ne samo vizualizacije, nego i testove, certificiranja. Vidjeli ste koliko na YouTube imamo sada novih videa sa pravim vozilima, a ja vjerujem da ćemo uskoro moći vidjeti i kako će se graditi novi ciljani projekti i kako će moći vidjeti prva vozila u pravom obliku gdje će ljudi moći koristiti ove usluge. E, vozila u pravom obliku su u stvari već napravljena i u Ekotehnoparku u Marini Gorka u Minsku, gdje smo i bili mi tamo ove godine, 1. i 2. 7. To smo mogli vidjeti uživo, a sljedeće godine 7. 7. 2018. sve vas pozivam da dođete i da se provozate sa Unibusom. Biće deset tisuća ljudi, oni će u jednom danu svi 10.000 ljudi provesti i mislim da onda više nitko neće razmišljati da li to postoji ili ne postoji, nego će se samo diviti ovakvom novom izumu i ovoj tehnologiji. Inače, Skyway danas pregovara sa najvišim svjetskim državnicima, sa ministarstvima. Zlatnu kočiju su dobili za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. To im je treća zlatna kočija. Dobili su certifikat o sigurnosti. To je jedini razlog zašto se mi nismo prvog sedmog mogli provozati, jer nisu dobili u štu dozvolu i po zakonu ne smiju voziti nikoga, samo testne vozače, testne putnike. To je došlo negdje oko 15.7. i zato ćemo sada, sada, već tko ide u Minsk može se bez problema provozati. Tu su i certifikati za projektiranje, za građenje, razne dozvole. Zatim imamo sada ovih dana, možete primijetiti u vijestima, vi koji pratite, da se patentiraju, zaštićuju sva ova tehnologija. Prvo smo krenuli u Kini, prvo tri, pa zatim još tri, pa je onda bilo u Japanu, pa u Europskoj uniji imamo sada 11 zaštićenih patenata. Zaštitili smo patente u Australiji i evo današnja najnovija informacija da nam patenti stižu znači iz tih zemalja u originalu da je to sve rješeno i zaštićeno. Pa naravno da smo prvo krenuli Kina i Japan, iz razloga što oni vole dosta toga kopirati, a u Australiji imamo ogromne projekte i ne bi željeli da netko drugi preuzme te projekte, a jer samo zato što nismo zaštitili tamo svoju tehnologiju. Ja sam siguran da će za 10-20 godina biti kopija ovakih stvari, ali znamo da je jedan jedini original, a sve ostalo su kopije. Isto kao što je Bitcoin jedan Bitcoin, a sve ostale kriptovalute su altcoini. Dakle, uvijek postoji da ne ulazimo u automobilsku industriju, da se ovi vozači BMW-a ne uvrijede, ali ima jedna marka koju kažu da je marka, a ostalo su automobili, tako da tu možemo puno toga nabrajati. Zašto je Skyway interesantan državama investitorima? Zato što u pola cijene može izgraditi jednu brzu prugu u odnosu na klasičnu željeznicu i tko želi danas graditi željeznicu koja je već 200 godina malte ne radi po istom principu, samo se vozila malo dotjeruju. Sada već imamo u željeznicama wi imamo nove amortizere i to su kompanije koje su u Berlinu predstavljale novosti na sajmu pokazale. Mi smo jedina kompanija koja je u Berlinu predstavila nešto apsolutno novo, nove stvari i ono što je sada jako bitno za nekih 15. dana, 26. čini mi se 12 će se u Rusiji predstaviti Skyway i bit će najjača atrakcija. Tamo će biti brojni ministri, ja ću prevesti tu informaciju, stavit ću ovih dana na Facebook grupu, da vidite ko će se posjetiti naše štandove i očekujemo tu jednu vrlo, vrlo blisku, usku suradnju sa državom Rusijom, koja ima i tekako velikih potreba, a i mogućnosti da sklopi ugovor sa SkyVM za izgradnju novih dionica. Rusija je dosta velika zemlja, puno je veća nego ove naše zemlje gdje mi živimo, pa i nekoliko puta više od toga se malo našalimo. Za održavanje ovih dionica je puno jeftinije, brzi je povrat uloženog. Ako neki investitor investira, pa on će izračunati ili projektanti koji budu radili projekte, oni moraju uvijek izračunati koliko je projekt isplativ. <gled> Što se tiče brzine, u gradskom prometu možemo dostići do 150 km na sat, to nije toliko bitno, ako znamo da u Skyway nema semafora, nema raskrižja, ne mora čekati na druga vozila, ali međugradski promet će ići do 500 km na sat, to je itekako važno, jer razdaljine od 1000 km će teoretski moći znači stići za 2 sata. Interesantno je da na stanicama ne mora se dugo čekati, izuzetno će biti precizni, na taj način će putnici moći u minutu znati kada će stići. Najbrže vozilo od Skywaya, takozvani UniSpeed i imat će jednu dvije minute da uđu izađu i juni speed već juri dalje. Tokom čitave godine, potpuno o vremenu, možemo koristiti pustinjama, tu su već radili testiranje, sada se rade u Sibiru testiranja, znači apsolutno svugdje ova vozila mogu funkcionirati, čak i na visokim planinama, u visokom Tibetu imamo jedan projekt koji će se uskoro početi graditi, a ono što je isto jako bitno, može se pokretati pomoću obnovljivih izvora energije. To znači energija sunca, energija vjetra, jer ova vozila idu isključivo na električni pogon. Znači potpuno je ekološki, nova tehnologija povoljna po cijeni u odnosu na sve konkurentne, apsolutno ispod cijene i još što konkurencija ne može ponuditi, a to je znači potpuno ekološki jer sve ostalo troši izuzetno puno dizela i ostalih vrsta goriva. 60 do 65 decibela i rekli smo, znači izuzetno su tihi, najsigurniji prijevoz današnjice, mi imamo takve mogućnosti da nikada ne može biti sudara. malo tehnologiji, ovdje možete vidjeti kotače, oni su u jednoj elektromotori, znači nema transmisije, prijenosa, nema gubitka prevelike količine energije i u su i kočnice i na taj način možemo uštedjeti i rješavati eventualne probleme. Možda rijetko spominjem, ali KV je odlučio proizvoditi i dronove, imat ćemo ih nekoliko vrsta, već 7.7. sljedeće godine ćemo moći upoznati te dronove izbliza. Osim kargo dronova koji će raditi završne radove na dionicama, pogotovo nepristupačnim dionicama, gdje su trebali helikoptere angažirati, kargo dronovi će moći povući do 1,5 tona tereta, a imat ćemo i E, dronove robote koje će moći otkloniti e, kvarove, eventualne nakle uvijek se mora i na to računati. Ako nisam spomenuo, gradski prijevoz neće imati vozača, jer će biti sve potpuno automatizirano, ali naravno međugradski će imati barem po jednog vozača. <klično> Imamo tu i čelične šine, ovo su šine za brzu prugu ili za unibuseve koji idu po gradu, a naslanjaju se na šine. Znači čelična glava, tijelo šine, ispunjeno betonskom i gumiranom smjesom i 260, pardon, 260 čeličnih sajli koji osiguravaju dugi vijek trajenja ovih tračnica konstrukcija koju možemo vidjeti u Eko Parku. Svi vi koji budete došli tamo moći ćete to sve slikati, snimiti u živo kao što smo Kristijan i ja. A, konstrukcija je u dubini u zemlji 9 metara i još 8-9 metara iznad, a ovdje je tračnica koja ide, ide za, za brzu prugu i za unibus za gradski promet ispod. Imamo još transport, teretni transport, ovo je za europalete, dakle možete vidjeti da se u samo skladište poveže sa na, krajnjim korisnikom i na taj način u skladištu umemoriraju na koju adresu će ići to vozilo ili skupina vozila, 10, 50, nekoliko stotina i do krajnje korisnika će od, odvesti robu. Nema prepreka, da li su to rijeke, jezera, mora do dubine 35 metara, bez ikakvih problema se može izgraditi dionica. I ono što je interesantno, što je sada Sergej rekao nedavno u Budimpešti, <clears throat> da će svaki ciljani projekt koji bude već izgrađen po želji naručitelja moći besplatno se nadograditi jedan kargo promet od 100 kg nosivosti koji će moći odvesti robu isto tako do željene destinacije. Kako će izgledati stanice u gradovima? Pa otprilike ovako, Znači imamo juni koji sa 14 mjesta dovoze i odvoze putnike, a juni koji ide 500 na sat, on povezuje e, gradove i na taj način imamo jedan jako e, jako dobro bez čekanja i dobru povezanost između gradova. E, ovo je kombinacija Unibusa i Unispida, ako bude bilo potrebe, dakle, Sama, sam naručitelj će moći sam odrediti na koji način želi to ovaj, da se izgradi. Zatim Unispeed sa 24 mjesta, dakle tamo gdje nema toliko putnika, a opet treba brzina. Ili u noćnim vožnjama gdje će ljudi manje koristiti, Uvijek se može to iskombinirati. Jedan unibus sa 48 mjesta koji je predviđen i za vožnju za invalide. Ima jedno mjesto gdje se invalidska kolica mogu pričvrstiti, a to su, ja imam čak i slike, snimali smo, <kuh> invalida je bilo u ekoparku, 5000 nas je bilo sedmog i oni su bili sretni da će se i oni moći voziti sa ovim vozilima. Ovo je jubilarna slika, prva slika Juni bajka u ranu zoru, negdje krajem 11. mjeseca 2016. I ta slika je obišla svijet, zahvaljujući toj slici je preko 150 delegacija posjetilo ekopark Park da vide to čudo od Skywaya. Kako je Skyway ekološki, kako može zaobilaziti planine, Unispeed inače može do 20 stupnjeva uspona, a juni bajkovi i juni između 30 i 45 tako i teretni program isto na taj način može podnijeti. Kako izgleda u Eko parku, pa još uvijek jedna ovakva slika vizualizirana bolje može predstaviti. Iako sada imamo već mnogo slika dronova, ali to je ipak 35 hektara, ako se udalji, onda se ne može tako dobro vidjeti. Tu imamo brzu prugu, imamo u sredini gradski i ova dionica je za teretni program. A između teretnog i gradskog tu su voćnjaci, a svaka voćka ima svog vlasnika. Vlasnik je ta osoba koja je investirala 5000 dolara ili je kupila neki akcijski paket u skyway -u, paket dionica i trajno će biti zabilježeno. A ovdje imamo jednu prostoriju, takozvani muzej, gdje je preko 10, između 10 i 11 tisuća ljudi, prvi koji su kupili tisuću ili više dionica i njihova imena će biti trajno zabilježena u ekoparku. Osim toga ima tu jedna vremenska kapsula na 10, 20 i 30 godina koji su planovi što žele Skyway uraditi i onda će se svaki 10 godina vaditi da vidi da usporede što je ostvareno i što je bilo nekada planirano. Dakle, ova kompanija želi jako dugo živjeti, junitski, ako i ne bude više radio, nastavit će se Postoji deset ljudi, njemu vjerni, koji znaju ovu tehnologiju i mogu voditi kompaniju naprijed. Jedna od prvih slika kada su prve Unibuseve testirali, zatim teretni program za više tona težine prijenosa, to je isto u ekoparku, jedno vozilo za prijevoz rasutog tereta, takozvani kargo program, Zatim Unibus sa 14 mjesta. Ovdje možete vidjeti komunikacijski uređaj. Svaki Unibus će biti opravljen sa tim komunikacijskim uređajem. Unibusevi ne mogu se približiti na manje od 2 metra. I to je tako određeno da ne bi došlo do sudara. Dakle, na taj način su i oni, i oni koji budu išli jedni za drugim zaštićeni. A, evo unutrašnjost Unibusa. U ovom slučaju imamo 14 mjesta, znači 12 sjedeći i e, 2 sjedeća i 12 stajaćih mjesta. Kako izgleda prekrasno vozilo Unibike? Ovo je baš onako futuristički i e, ja sam na početku razmišljao zašto ovo ima smisla, međutim kada sam dobio objašnjenje i pravu sliku o Unibajku. smatram da je to nešto fenomenalno i da će milijuni i milijuni ljudi koristiti svakodnevno. Zašto? Pa vi ćete jednostavno pozvati vaš Unibike ili Unibike koji želite unajmiti, umemorirati adresu gdje želite otići, sjednete u Unibike, ima naravno više izvedenica, ovo što vidite to je sportske, gdje možete raditi određene vježbe skidati kile, skidati, trošiti kalorije, proizvoditi električnu energiju i skupljati si koine. jer tu proizvedenu električnu energiju možete prodati i zaraditi Skyway kojine sa kojim se možete i dalje voziti. Unibike će vas odvesti na željenu destinaciju, vi ćete moći uživati, odmarati, nećete morati voziti, paziti, Nećete morati razmišljati da li je magla, da li je kiša, da li je snijeg i doći ćete odmorni na svoje odredište. Unibike se može koristiti kao rekreacija za turizam, za prijevoz, gradski prijevoz, za vangradski prijevoz. Znači, vi ćete sa vašim unibike bajkom iz Zagreba moći otputovati do Moskve ili do Berlina ili do Španjolske, Portugala, dakle, bilo, bilo gdje. Čak i do Japana, ako želite ići tamo. Jedan od projekata s koje Skyway nudi svojim klijentima jesu takozvani junitski luke. Izgradnja luka je danas izuzetno skupa stvar i ne mogu se svugdje luke izgraditi. Junitski je ponudio jednu takvu mogućnost da se praktički na svim mjestima, na nedostupnim mjestima, na nekim otocima mogu izgraditi luke jer se može protezati do 10 km u daljinu, do 35 metara u dubinu, a najveći preko oceanski brodovi, teretni brodovi mogu se u roku 24 sata utovariti, odnosno istovariti. Ima jedan dobar video gdje, gdje se vidi kako se ovi teretni brodovi istovaruju uz pomoć ovih Skyway vozila. Na ovoj slici možemo vidjeti da ne treba veliko gradilište za izgradnju. Posebno se to dojmilo kada sam bio u poglavarstvu u Splitu, jer od kopanja svakoga boli glava, pa i od onoga koji kopa, i od onoga koji projektira i od ljudi koji moraju prolaziti tom ulicom. Dakle, vidite, dođu strojevi, izbuše rupu, ako treba do 9 metara dubine, postave se nosači, nakon toga se stave šine i mogu doći unibusevi. Znači, veoma brzo, jednostavna konstrukcija i uz vrlo malu potrošnju električne energije. Ovo što je na ovoj slici, to je već iz jednog pravog projekta, iz Abu Dabija, gdje su momci naručili, dakle, otok se može povezati sa kopnom sa pomoću unibuseva. Isto, jako bitan projekt, to su takozvani unitski pametni gradovi, koji će biti građeni samo Indija 109 takih gradova želi izgraditi u sljedećih 15-20 godina, tako da je Indija organizirala jedan sajam gdje su izlagači došli predstavili svoje programe. Evo ovdje je Junitski dobio diplomu za svoje predstavljanje. Znači jedna stambena zgrada, okućnice sa kućama, sve u zelenilu, znači radit će se takvi novi ekološki gradovi koje neće zagađivati Znači, apsolutno ništa. Zašto? Pa vidjeli ste kako u Indiji, zatim u Kini, u Koreji, u Vijetnamu. Pa i u europskim gradovima. Još jako mnogo da ne kažem u ruskim gradovima. Izuzetno su velika zagađenja. A ljudi žele živjeti u prirodu u čistom okolištu. Dakle, vratiti se nazad u prirodno okruženje. Skyway je odlučio u svojih 3-4 godine stasanja predstaviti se u svijet. Tako su 20. do 23. 9. otišli na inotransajama u Berlin i tu su se predstavili čitavom svijetu i bili su najveća atrakcija. Nakon tog sajma, evo, vidjeli ste, upoznao sam se sa drugim čovjekom kompanije Viktorom Baburenom koji je glavni pregovarač. Tu sam vidio da je kompanija ozbiljna, da ima jako dugoročne planove i odlučio sam krenuti i ja malo ozbiljnije. Tako smo počeli raditi i mrežu i širiti ovaj posao dalje. Sajam u Minsku je bio 15 dana nakon sajma u Berlinu. Tu su se predstavili domaćoj publici, bio je konzul, odnosno ambasador Japana koji je pomno slušao, ima jedan video o tome kada mu je Junicki objašnjavao ovu tehnologiju. Sada je ponovo bio sajem u Minsku ove godine između 3. i 5. Tu su predstavili novo vozilo Unicar sa 48 mjesta i upravo Unicar ovih dana je dobio isto certifikat. Možete vidjeti u vijestima. Taj Unicar još nisam nija vidio prvom prilikom kad budem išao gore ću vam slikati i da vidite kako to izgleda. Zatim su išli u Džakartu, Indoneziju 33. i tako na mnoštvu drugih sajmova Indiju su posjetili Filipine i ne znam još na kojim sajmovima. Malo o ciljanim projektima, gospodin Junicki je dobar prijatelj sa Rod Hukom, Rod Hook je bio bivši ministar prometa i autocesta Južne Australije, i njega sam isto upoznao u Berlinu, a junitskog smo upoznali u prvog i drugoga sedmu u Minsku. Australija planira izgraditi 40.000 km dionica, 50 milijardi dolara je vrijedan projekt, koji je 5 e, godina već se radi papirologija <clears throat> i sad je Junicki rekao da su na neki 95% rješavanja i očekuje se da će taj projekt uskoro početi e, dobiti sve dozvole i da se mogu graditi. E, još tu moramo dodati da je nedavno otprilike prije mjeseci pol dana isto u gradu Adelaide potpisano još, neko, još četiri ciljana projekta, tako da Australija stvarno namjerava puno toga preko SkyVea. a Prva tri ciljana projekta koja su potpisana, to je bilo u Indiji u drugom mjesecu ove godine. Inače, moram vam napomenuti da je bilo u planu potpisivanje ciljanih projekata nakon 15. faze, odnosno u 15. fazi. Uh, oni su već u osmoj fazi potpisali ovaj, cilj, ovaj ciljani projekt, 926 milijuna dolara, koji će se tri godine raditi i tisuću ljudi će raditi na izgradnji ovih pruga. Tu imamo i teretni, gradski i za brzu prugu. Indici su prva zemlja, prvi naručitelj, brze pruge, a nisu uživo to ni vidjeli. Jer mi ćemo tek sljedeće godine moći vidjeti juni speed i koji će biti testiran najmanje do 500 km na sat. To su nam obećali. Nakon toga indijski ministar transporta je posjetio Minsk da vidi u ekoparku i to je bilo nakon jednog doručka i on je izjavio prvo da želi 100 ciljanih projekata sa Indijom, a sada kad su bili nedavno u Indiji ponovo, onda je rekao između 300 i 400 ciljanih projekata minimalne vrijednosti od 10 milijuna dolara. Dakle, ako bude i 100 ciljanih projekata ili 200 sve ukupno, sada imamo 110, znači oko 300 ciljanih projekata, mislim da će... E, jako, jako brzo morati kompanija van na javnom burzu. Ujedinjeni Arapski Emirati su nakon Indije potpisali jedan vrlo vrijedan ugovor, milijardu i pol dolara, Abu Dhabi za izgradnju unijskih linijanih gradova i za Unispeed koji će povezivati Abu Dhabi i Dubai. Inače, autom se tu vozi oko sati pol ima nekih 160 km, oni to namjeravaju napraviti jednu dionicu koja će voziti samo 12 minuta. Turci su isto naručili jedan program. Kada se potpiše ugovor, oni moraju, svaki investitor mora minimum 15% uplatiti. Dakle, ovo su ciljani projekti za koje 100% znamo da su uplaćeni ti predujmi za projektiranje, za izradu vizualizacija ako to naručite želi i za potrebe geodetskih radova. 5,3 km od grada do skijaških centara koji će se sada graditi, 3 dolara će koštati cijena karte, i 3 milijuna dolara će Turcima donositi čisto profita godišnje. Tako da očekuju između 3 i 5 godina da se isplati projekt. Grad Mogilev, imamo vizualizaciju, projekt je završen, čekaju se dozvole za gradnju i uskoro kreće i u Mogilevu, u Bjelorusiji, jel'? ...jedan jako lijep projekt. Zatim imamo projekt kod rezidencije Dalai Lame i grada. Na toj dionici je najteža gradnja jer se nalazi na 4-5 tisuća kilometara. To je u Tibetu, još uvijek Sjeverna Indija. I 16 kilometara dvije dionice će se raditi. 9 i 6-7 kilometara druga dionica... 30 milijuna dolara vrijedan projekt. Ići će 42 junibusa, za sad je tako ako ne promjene nešto u rasporedu. U Indiji postoji mnogo ljudi, milijardu 300 milijuna koji se svakodnevno voze sa, nažalost, vrlo, vrlo starom tehnologijom vlakova. Često možemo čuti da se događaju velike nesreće, iako su i vlakovi užasno spori ali opet znamo da je vrlo vrlo nesigurno ovako voziti indija je predstavila sebi jedan cilj malo preskače i indija želi postati najjača ekonomska sila već u nekim segmentima su kinu prešišali zato im je potrebno 4,5 milijuna kilometara izgradnje novih dionica. Siguran sam da će tu Skyway učiniti jako veliki posao, zato što imaju jako dobre odnose sa indicima. Nedavno su bili sa Lukašenkom, sa predsjednikom Bjelorusije u službenom posjetu Indiji i potpisali su nove ugovore za 450 milijuna dolara. Osim toga, spomenuli smo da Indija želi 109 gradova, pa ja uvijek znam reći neka to samo 9 gradova Skyway izgradi i to će biti izuzetno veliki rezultat. Ima tu jako mnogo još toga što se treba odraditi od čitave Europske unije, Australije, Rusije, ima jedna dionica koju želimo izgraditi između Las Vegasa i Los Angelesa, zatim novi svileni put između Kine i Europe preko Kazahstana. Kazahstan se slaže da to bude Skyway, to je 5000 km, dakle jako, jako mnogo, ovdje još ne piše urugvaj gdje su počeli pregovori, Uruguajci imaju investitore, sve što vlada potpiše Uruguajci će investirati. Moj prijatelj osobno je bio tamo u Uruguaju nedavno, mogli smo i to čitati u vijestima. A ono što je nama najvažnije, da Skyway ima što više ciljanih projekata. Zašto je to važno? Pa zato što mi kupujemo dionice Skyway kompanije, a što više ciljanih projekata budemo imali prodanih, to će vrijednost dionica sve više i više rasti. Prvi ciljani projekti koji budu prodani ići će se u vrijednost dionica, tako da se dođe do 1 dolar, jer znamo da sa 1 dolarom se izlazi van vanjsku burzu i vi kad naručite paket, recimo za 1000 dolara, vi ćete dobiti 90.000 dionica, a na certifikatu će vam pisati da je nominalna vrijednost 1 dolar. Dakle, s danom izlaska na burzu to će biti početna cijena. Mi ćemo imati jednu internu burzu koja će biti odmah na početku 2018. godine. Gdje ćete, ako to želite, vaše dionice moći prodati, dobiti Skyway kriptovalutu koja će biti vani na kriptoburzi koju ćete moći zamijeniti kasnije za dolar, bitcoin ili za bilo koju drugu kriptovalutu. Na taj način će dionice biti moguće znači, pretvoriti u fizički novac. Dakle, prvi put ako kupimo Inotrans paket dobit ćemo 90.000 dionica, Drugi puta to vrijedi samo za ovu desetu fazu, mi smo sad u desetoj fazi, nemamo još datum za jedanaestu fazu, ali znamo da smo veći dio desete faze prošli, prodali dionice. Drugi puta dobijemo 120 tisuća, a treći ili više puta 160.000 dionica. Ako odaberemo Business Start paket, on je za dva mjeseca po 300 dolara, 57.000 dionica. Za VIP investitore, dakle one koji žele imati i svoje ekskluzivno drvo u Ekotehno parku, ako kupe paket od 5.000 dolara, dobit će diskon 120, to znači za 1 dolar dobiva 120 dionica i dobit će 600 tisuća dionica. Ovo je jednokratno, ako kupe paket od 10.000 dolara dobit će 400 .000 dionica. Za paket od 25.000 dolara dobiva 3.625.000 dionica, za najveći paket 50.000 dolara još uvijek se dobiva 8 milijuna dionica. Ako želimo kupiti djeci, djeca do 18 godina ne mogu imati vlastiti web ured. Dakle, svako mora biti punoljetan. Međutim, djecu možemo na sebe registrirati, napraviti jednu verifikaciju i nakon toga možemo kupiti jedan od ova dva paketa. 65 dolara mjesečno ili 150 Svaki se plaća 9 mjeseci, ali ako neko želi može otplatiti i ranije i dobije se za mali paket 58.500, a za studentski veći paket 162.000 dionica. A, mogu se kupiti i više paketa djeci ako netko to želi, dječji paketi su u odnosu na uloženo dobiveno malo bolji diskont. <tosim> Ako netko želi uzeti veće pakete, te VIP pakete, i otplaćivati mjesečno, 500 dolara mjesečno 10 mjeseci, znači ukupno paket vrijedan 5000 dolara, diskont je 115, to će 575 tisuća dionica. 1000 dolara mjesečno je 1.350.000, 2500 dolara mjesečno 3 milijuna 500 tisuća, a 5000 mjesečno, ako neko ima takve mogućnosti i želje, dobit će 7 milijuna 750 tisuća dionica. Za one koji nemaju takvih mogućnosti kupiti velike pakete, kompanija je izradila najmanje pakete od 25 dolara mjesečno. Dakle, 250 dolara jer je paket na 10 mjeseci i dobit će 16.250 dionica. Međutim, ako želi bonus, može u roku 30 dana uključiti dvije osobe i kad oni kupe prvi paket, dobit će dodatni bonus i ukupno 18.750 dionica. Senior paket je samo malo skuplji, 400 dolara, 8 mjeseci po 50 dolara, 32.000 dionica. Steady paket 10 mjeseci po 100 dolara, to je 95.000, a najveći biznis u ovom segmentu 200 dolara mjesečno, 189.000 dionica. Znači ova četiri paketa, bonus dobivamo ako uključimo dvije osobe nakon naše uplate, to je jako bitno, naglašavam, i tada nova osoba kupi plati prvu ratu, onda ćemo dobiti taj dodatni bonus. Ako ne želimo nikoga uključiti, a želimo imati bonus i na tim malim paketima, tada ozaberemo ove Start Plus, ili ovdje možemo to bolje vidjeti, prilikom naručivanja paketa imate mogućnost, znači za dva investitora ili za duplo plaćanje. Ako platite duplo ratu, znači prvo rata će vam biti 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25. Tako vrijedi za ovaj, prvi mjesec 100 dolara i onda još 6 mjeseci po 50. 200 dolara prvi mjesec, 8 mjeseci po 100 ili 400 dolara prvi mjesec pa još 7 mjeseci po 200 dolara. Na taj način imate pravo i na taj dodatni bonus. Ako želite želite, možete kupiti iz tablice. Vrijednost paketa se kreće već od 15 dolara, 30, 60, 130 i najveći paket je u tablici 150 tisuća. Pa ako kliknete dva puta, onda ćete kupiti dva paketa od 150 tisuća dolara. Dakle, na vama je koliko možete i vaša je volja. Ova, ovaj stupac su, je diskont, mi sada imamo diskont, evo, u tim najmanjim paketima od 20 do neki 175. A u zadnjoj 15. fazi će biti između 20 i 40 diskont. Dakle, u svakoj fazi se smanjuje diskont i u svakoj fazi dobivamo za iste novce manji broj dionica. I to je normalno, jer kad se krene na internu burzu, više neće biti tih paketa, onda će cijena, cijenu određivati, znači ponuda i potražnja. Za VIP pakete dobijete ovako jedno drvo sa vašim nadpisom, sa vašim imenom. Kada otplatite jedan paket, dobit ćete jedan privremeni certifikat na kojemu će pisati broj certifikata, broj dionica, vaši podaci koje ste upisali, broj osobne ili putovnice, na ugovoru piše putovnica, ali to nema nikakve veze. Broj certifikata koji je prodan, znači u ovom slučaju je bilo 39 milijardi 800 miliona, sada je prešlo 52 milijarde, negdje 52,5 milijarde, znači nekih 7, 8 milijardi, nema 8, 7 i nešto milijardi dionica je ostalo, od 60 milijardi svakog petog u mjesecu kompanija Skyway Capital prebaci u holding sredstva i nakon toga novac će vam biti u Euroazian Real Skyway System Holdingu. I ako želite taj certifikat naručiti, možete uplatiti 10 dolara. Kompanija će vam izraditi certifikat i poslati na vašu kućnu adresu. Ovdje već imamo potpis od predsjednika Skyway kompanije, gospodina Junickog. Nakon određenog vremena u vašem back-office pod menijem moji certifikati moći ćete pronaći i izvod iz registra da vam je novac prebačen znači, u holding i vodi se pod tim i tim brojem znači brojevi dionica. Na www.isin.org svako može vidjeti Skyway, znači kompaniju, da je prijavljena na burzu. I malo za razmišljanje, onaj koji je kupio bitcoina prije 7 godina, uložio 10.000 dolara, danas bi imao malo je više sada, od 6, 680 do 750 milijuna dolara. Samo sa 100 dolara bi danas imali negdje oko 6,5 milijuna dolara. Nismo znali, nismo čuli, nismo vjerovali. Neki su znali, neki nisu vjerovali. Svakakih nas je bilo, nismo kupili. Da smo u Apple uložili prije 27 godina 100 dolara, danas bi imali 460 tisuća. Naravno, tko je znao za Apple prije 27 godina, još ni internet nije korišten, nije vjetko tko je koristio. Ali. ali recimo, za Skyway sada znamo. E, vidimo da se radi o jednoj novoj tehnologiji, jako puno se ulaže u Skyway i vjerujemo da će biti fantastično. Recimo da kupimo jedan paket 10 mjeseci pod 100 dolara, dobit ćemo 95.000 dionica i recimo neka 2020. kad već bude na burzi vrijedi 15 dolara, naša imovina će biti 1.425.000 dolara. Ova kompanija će isplaćivati dividendu, Junitski je rekao 20% čiste dobiti će isplaćivati u dividendu, neka to bude 1, 2, 3%. Ako računamo 2%, to je na ovu vrijednost 28.500 dolara godišnje ili 2.300 dolara mjesečno. Koliko će to biti, saznaćemo uskoro, jer već za 2018. će u 2019. isplatiti neku dividendu. Nismo kupili Bitcoin, Alibaba dionice, Facebook dionice, rekao sam nismo znali ili nismo vjerovali, pa evo sada imamo jednu mogućnost, ako želimo, možda neće dionica Skyway biti 170 dolara, ali ako bude 15 nakon 3-5 godina, ja mislim da će svako biti izuzetno zadovoljan. I na samom kraju još nekoliko minuta, nemojte otići kad završimo, rekli smo da ćemo imati dodatnih jedno 15-20 minuta o našim, našoj kriptovaluti. Jedan moj suradnik će to malo stručnije od mene objasniti i taj, rekli smo, dio neće biti snimljen ovdje. Što se tiče kompenzacijskog plana, ne znam da li me još neko čuje, svi su se ušutili, nema više ni pozdrava od 1 do 5. <kli> Evo, Vladimir me prvi čuo. Dobro, znači svi smo tu. Ok, e, hvala. Dakle, imamo šest poslovnih nivoa. Uskoro ćemo imati devet, zato što već ima oko 15 top eksperata. A, a evo i mi sada već imamo 15 tak mastera u organizaciji. Uskoro će biti, ima već sada četiri osobe koje su jako, jako blizu eksperta i jedva čekamo da to postignu. Kao partner možete postati samom registracijom i klikom da prihvaćate uvjete ovoga kompenzacijskog plana i partner već ima mogućnost za zaradu. Kakvu zaradu? Sve direktne surodnike, dakle nije binarni sistem, nego unilevel, koje uključite i oni plate pakete, dobijet ćete 15%. Za indirektne drugu liniju dobijate 4, treću liniju 2 i četvrtu liniju dobijate 1%. Što će reći? Ako vam prvi suradnik uplati 100 dolara, vama će na bonus računu biti 15 dolara. Ne za mjesec dana, ne za tjedan dana, nego između jedne i pet minuta. Dobit ćete i e-mail, obavijest da ste dobili na osnovu tog suradnika 15 dolara. Ako vam ovaj u četvrtoj dubini uplati 1000 dolara, dobit ćete 1%, znači 10 dolara. Konzultant je sljedeći nivo. Čim ste platili pakete u vrijednosti 100 dolara i imate dvije osobe sa 100 dolara, vi ste konzultant, imate 15, 5, 3, 2 i 1 do 5 dubine. Lider postajete ako imate 200 dolara vlastite investicije, 3 direktne osobe sa 200 i prva linija i vaša investicija prelazi 2000 dolara. Tada dobijate 15, 7, 5, 3, 2 i 1% do 6 dubine. Ja predlažem ako želite raditi organizaciju, da što prije dođete do liderskog nivoa, jer tu već do 6 dubine i praktički možete pokupiti sve bonuse u samom startu. Masteri. Master je već ozbiljniji nivo, treba nešto raditi, malo više. Master postaje ta osoba koja uspije izgraditi tri direktna lidera, ima vlastitu investiciju 1000 dolara i ukupno prva linija i vlastita investicija prelazi 5000 dolara. Master dobiva do devete dubine, od 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 7, 8, 9 dubina 0,5%. Ekspert ima 5000 dolara vlastite investicije, 3 mastera, dvije direktne moraju biti, a jedna može biti iz treće linije, iz dubine. Ali mora biti treća linija. Ekspert ima 16, 7, 5, 4, 3, 1 i skroz do 20. dubine dobiva proviziju. Top ekspert, on ima tri eksperta, isto dvije moraju biti direktne, jedna može iz dubine. Dobiva 17, 7, 5, 4, skroz do 24. dubine. Osim toga, top eksperti imaju pravo na dodatni bonus. Sav promet mjesečni što Skyway Capital ostvari dobije u 1%. Znači njih 15 dijele sada tih 1% ima kompanija još jedan veoma motivirajući stimulans. To vrijedi već i za partnere i za najveće nivoje. Ako u prvoj liniji imate pre pet prodanih paketa, bilo da je to jedna osoba platila pet ili pet različitih osoba, vi ćete dobiti još 1% na sve direktne. Znači 16%. Ako imate 10 prodanih paketa, ovo se računa sve u jednom kalendarskom mjesecu. Dobit ćete 2%, a ako imate 20 paketa, dobit ćete još 1%, znači ukupno 18%. Ono što je interesantno, da će vam se unatrag i na ove prve isplatiti 18%. Dobit ćete u meniju Banking moje transakcije, poseban jedan bonus gdje ćete vidjeti da ste dobili 1% na ovih prvih 10. Znači unatrag se isplati. Vrlo korektna kompanija, stvarno smo izuzetno zadovoljni i e, super je raditi sa jednom takvom kompanijom koja ima ozbiljne projekte, dugoročne gdje možemo biti kao investitor, možemo nekom preporučiti ako želimo, ne moramo. Nema pritiska da jedan mjesec ne uplatim pa neću dobiti bonus. Znači, ovdje sve ide stvarno. Ja bi sada predložio da pustim neki video. Evo recimo, evo, mogilev, onaj projekt u... Bjelorusiji. A za nekoliko minuta, evo ja ću dati riječ, pa će moj kolega onda nastaviti ovaj dio. Vjerojatno će mene izbaciti čim se on bude ulogirao.